Poštovani gledatelji, gledate Kroinfo vijesti za 11. siječnja. Nakon rasprave u Vanjsko-političkom odboru Europskog parlamenta o izvješću i rezoluciji koje je predložio izvjestitelj za Srbiju David McAllister, hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu su konstatirali da Hrvatska ne želi blokirati Srbiju na putu ka Europskoj uniji, ali su kao neriješena pitanja naveli pitanja nestalih, povratka kulturnog blaga, granice, kao i srpski zakon o univerzalnoj jurisdikciji za procesuiranje ratnih zločina. Tonino Picula iz Socijaldemokratske partije je rekao da je konstruktivno rješavanje preostalih bilateralnih pitanja Srbije sa susjedima vrlo važno za njezino napredovanje prema Europskoj uniji. Picula je rekao da Hrvatska treba imati aktivnu ulogu u procesu pristupanja susjednih zemalja Europskoj uniji, jer je njihovo napredovanje na europskom putu u nacionalnom interesu Hrvatske. Prošla 2016. bila je za predsjednika DSHV-a Tomislava Žigmanova godina velikih izazova i nestabilnosti zbog kojih neće baš ostati u lijepom sjećanju. Ponajprije jer se hrvatska manjina pod kraj godine našla u središtu nanovo zaoštrenih odnosa između matične i domicilne države. Žigmanov ih je opisao kao nepojavne u posljednjih 15 godina. Posljedice je, kaže, osjećala i hrvatska manjina. Tu je jedina, kako bih rekao, hrabrujuća činjenica susret sredinom 6. mjeseca u tom kutu, to jest u dalju predsjednice Republike Hrvatske i premijera Srbije Aleksandra Vučića. Ali vidjeli smo da u vremenima kada postoje napetosti unutar hrvatsko-srpskih odnosa, da čak i takvi događaji i dogovori na toj razini ne moraju značiti previše. No niz neprilika započet je još početkom godine, kad su se njezini politički predstavnici našli na gubitničkoj strani travanjskih izbora. Spomenut ćemo da su koncem 4. mjeseca održani izbori na svim razinama u Republici Srbiji, da je to bilo određena vrsta novog pozicioniranja Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini na političkoj mapi u Srbiji. Postali smo parlamentarna stranka i na republičkoj i na pokrajinskoj razini. Imamo vijećnika u 2 gradske skupštine, međutim nismo više u situaciji da držimo poluge vlasti. Drugim riječima, postali smo na svim razinama oporba. Tomislav Žigmanov na kraju zaključuje da je borba na političkoj sceni Srbije donijela i nešto dobro. Postali smo politički relevantni subjekt. Jedina smo relevantna politička snaga unutar hrvatske zajednice. Osnažili smo relevanciju kroz zastupstvu republičkom i zadržavanju pokrajinskom parlamentu svojih pozicija. Postali smo neusporedivo vidljivi kad je u pitanju javnost, jednom osmišljenom politikom veće vidljivosti i naravno postali smo nezaobilazni čimbenik u hrvatsko-srpskim odnosima. Rezimirao je predsjednik DSHV-a koji je ove ocjene iznio na posljednjem prošlogodišnjem susretu članova predsjedništva stranke u Subotici. Srbija je stabilna na europskom putu i mislim da će u veljači moći otvoriti još 3 poglavlja u pregovorima s Europskom unijom, a da će do kraja lipnja biti spremna za još 3-4, izjavila je ministrica bez portfelja zadužena za eurointegracije Jadranka Joksimović. Prema njenom mišljenju, Srbija će u veljači otvoriti još 3 poglavlja, a da će do kraja lipnja biti spremna za 3-4. O izjavama nekih političara da će tijekom 2017. godine biti otvoreno 12 ili 13 poglavlja, Joksimović je rekla da ne voli taj kladioničarski pristup, ali da je vrlo sretna što se njezine kolege iz političkog života vole baviti temom eurointegracija, ali da nije sigurna da svi razumiju taj proces u proceduralnom smislu. Jugoslovensko dramsko pozorište iz Beograda gostovalo je u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu s predstavom Hamlet Vilijama Šekspira u režiji Aleksandra Popovskog. Jugoslovensko dramsko pozorište je u istoj teatarskoj kući gostovalo i prije godinu dana s Molijerovim Uobraženim bolesnikom u režiji Jagoša Markovića. Jugoslovensko dramsko pozorište i Hrvatsko narodno kazalište su nakon 3 desetljeća uspostavili suradnju razmjenom predstava. U lipnju 2015. u Beogradu je gostovala HNK-ova predstava Vučjak Miroslava Krleže u režiji Ivice Buljana. Prije obnove suradnje, Jugoslovensko dramsko pozorište je posljednji puta gostovalo na sceni HNK u Zagrebu 1986. godine s predstavom Putujuće pozorište Šopalović. Cijenjeni gledatelji, hvala na pozornosti.